Dobro večer, dobrodošli u Bioritam Slavonsko-brodske televizije. Rak dojke jedan je od najčešćih oblika zloćudnih bolesti u žena u Hrvatskoj, od kojega oboljeva četvrtina žena novooboljelih od raka. Prema posljednjim podacima od raka dojke u 2017. godini umrle su 853 žene. Upravo se radi prevencije ove teške zloćudne bolesti već 13 godina u Hrvatskoj provodi nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. Tema je to večerašnjeg Bioritma. Ostanite s nama. U studiju pozdravljam našega gosta. S nama je dr. Ivan Štivić, inače specijalista epidemiolog iz Županijskog zavoda za javno zdravstvo i voditelj provedbe preventivnog programa prevencije raka dojke. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, dakle, ponovo je aktualno pitanje. Nacionalni program za prevenciju, odnosno rano otkrivanje raka dojke, jedan od najčešćih oblika, kako smo rekli uvodno, raka, odnosno karcinoma u žena u Hrvatskoj. Pa evo, kakvi su trendovi oboljenja u našoj zemlji i ako imate podatke za Brodsko-posavsku županiju? Pa, rak dojke inače najčešći tumor koji zahvaća žensku populaciju, ženski spol, kako u svijetu, tako i u Europskoj uniji, pa tako i u našoj zemlji. U 2018. godini na globalnoj razini od raka dojke za oba spola je obolilo više od 2 milijuna osoba, dok je nešto više od 600 tisuća umrlo. Kad kažem za oba spola, od raka dojka mogu oboliti i muškarci, ali prvenstveno je to oboljenje ženskog spola i kada gledamo ukupan broj karcinoma, oko 99% se odnosi ipak na žene. Što se tiče naše zemlje, Republike Hrvatske, rak dojke je također prvi rak po učestalosti u ženskoj populaciji. I prema zadnjim podacima s kojima raspolažemo, koji će se obnoviti tokom ove godine, koji će doći svježi podaci, u Republici Hrvatskoj je 2015. godine bilo zabilježeno 2748 slučaja novooboljelih od raka, to govorim za ženski spol, dok imamo podatke o umiranju, znači o smrtnosti od samog raka za 2017. za Republiku Hrvatsku od raka dojke umrlo 853 žene. Što se tiče naše županije, podatke imamo za 2016. i za 2015. godinu. I 2016. godine od raka dojke je umrlo 29 osoba, ženskih osoba, dok je godinu ranije obolilo njih 83. Gledajući neki duži period, neki desetak godina, na razini Republike Hrvatske ugrubo možemo reći da od raka dojke oboljava od nekih 2500 do 2800 žena, dok ih umire oko 900 do 1000. To govori na nacionalnoj razini. Što se tiče naše županije, isto gledajući kroz neki period, imamo frekvenciju oboljevanja od nekih 70 do 100 žena godišnje, dok ih 30 do 40 umire. To bi mogli primijeniti na ove zadnje dvije godine, s obzirom da nemate konkretne podatke. Vjerujem da ne bi trebalo biti veći odstupanja, ali to je neki taj prosjek, neki, ajmo reći, okviri, neki brojčani u kojima se kreće. Znači, da. 13. godinu zaredom znači, provodi se nacionalni program ranog otkrivanja te bolesti. Što je zapravo taj nacionalni program, dakle što podrazumijeva i koji su mu ciljevi? Pa nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke na snazi je njegova provedba od 2006. godine, kada je Vlada Republike Hrvatske u lipnju iste godine ga i usvojila. Nositelji tog programa su Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, Županijski zavodi za javno zdravstvo, zdravstvene ustanove u kojima se obavljaju mamografski pregledi, odnosno snimanje, bilo da su to mamografske jedinice domovima zdravlja ili općim bolnicama, KBC-ima, te liječnici obiteljske medicine i patronaža koji nam pripomažu. Sam cilj ovog programa je zapravo otkriti rak u ranoj fazi i ako je rak otkriven, poboljšati kvalitetu života tim osobama kojim je već otkriven. Otkrivanjem zapravo raka u ranoj fazi moguće raste vjerojatnost, odnosno šanse za veće petogodišnje preživljenje, pa čak i za izlječenje. Ako je rak dojke otkriven u ranoj fazi, čak najmanje zapravo 90% žena će preživjeti 5 godina. Znači više od 90% iznosi petogodišnje preživljenje. Zapravo cilj tog programa je zapravo smanjiti smrtnost za 20 do 25%. I to je glavni cilj zapravo ovog programa. Znači rano otkriti i poboljšati kvalitetu života u onih žena koliko ima već rak u ostalom je otkriven. Koliko često je nužno obaviti mamografiju? Ovaj program je zapravo se odvija kroz određene cikluse.
Ciklus jedan znači da vi sve žene u dobnoj dobnom razredu od 50 do 69 godina pozovete. Ako gledamo na primjeru naše županije, a i za Republiku Hrvatsku, da pozovete ti 19-20 godišta, treba okvirno oko 2 godine. Uh-huh. Znači, da bi sve žene pozvali od 50 do 69 godina, treba nam cirka 2 godine. I to je jedan ciklus. Uh-huh. Trenutno, sada od travnja, sve žene koje će u našoj županiji dolaziti na mamografske preglede uključene su u 6. ciklus. Uh-huh. 5 ciklusa pozivanja je završilo i sada je 6. ciklus na snazi. U ovom 6. ciklusu su obuhvaćene žene isto od 50 do 69 godina kao i do sada, što bi u ovom kontekstu značilo sve žene od godišta od 1950. Uh-huh. ili 2019. godine, oni imaju 69 godina, uh-huh. kao i one žene koje su rođene 1969. godine, koje sada imaju 50 godina. Uh-huh. No da ne bi bilo zabune, i sve žene koje iduće godine, primjerice netko koje ima, koje je 1950. godište, ona će na godinu imati 70 godina, ali ona će i dalje moći obaviti taj pregled, jer je u trenutku započinjanja toga ciklusa, ona bila u tom dobnom, ajmo reći, razredu od 50 do 69 godina. Uh-huh. Sam program organiziran je na način da se jednostavno dođe tako u bolnice ili se poziva, na koji način organiziran program? Da, poprilično jednostavna zapravo organizacija. Imamo informatičku aplikaciju koju imamo bazu žena u dobnoj razredu od 50 do 69 godina, u dobnoj skupini. Uh-huh. Za našu županiju to otprilike proizlazi oko 20.000 žena koje mi trebamo pozvati u svim tim godištima. Mi mjesečno pozovemo ugrubo oko 1.000 žena i žene se pozivaju u 2 mamografske jedinice. Jedna mamografska zapravo jedinica je u Slavonskom Brodu općoj bolnici dr. Josip Benčić, a druga mamografska jedinica je smještena u općoj bolnici Nova Gradiška. Prema mjestu prebivališta, odnosno boravišta, šaljemo pozive. Pozive se šalje tim javnog zdravstva, iz zapravo koji radi pri službi za epidemiologiju javno zdravstvo našeg zavoda za javno zdravstvo, i naša lokacija je zapravo ispostava Nove Gradišci na adresi Matije Gubca 40B. S te lokacije mi šaljemo zapravo pozive za cijelu županiju. Uh-huh. Tako primjerice, ako u aplikaciji označimo 1960. godište, svaka osoba koja je živa i koja bi se trebala nalaziti na našem području, na našoj županiji, bi trebala dobiti. Bilo da se ona nalazi u Okučanima, u Slavonskom Brodu, Novoj Gradišci, Gundincima, Vrpolju. Uh-huh. Znači, da ponovim, znači još jedan put, znači oko 1.000 poziva šaljemo mjesečno. Uh-huh. Na način tako da, primjerice, uvijek za mjesec unaprijed šaljemo te pozive. Uh-huh. Tako da, recimo, mi smo sada početkom ožujka sastavili i konvertirali pozive za osobe koje će doći u travnju. Uh-huh. Tokom ožujka ti pozivi će biti poslani na teren. Uh-huh. I žena će na svoju kućnu adresu dobiti termin pri svojoj lokaciji. Primjerice, ako je netko u Vranovcima, dobit će u Slavonskom Brodu termin, netko tko je primjerice iz Okučana dobit će u Novu Gradišku. Svaka ovoj osobi piše lokacija te termin obavljanja pregleda. Uh-huh. U slučaju da su osobe spriječene, one mogu nas nazvati na besplatan broj telefona 0800 200 164, 0800 200 164, i mi pri tome samom, ajmo reći, pozivnom kompletu imamo jednu informativni letak kojem sve isto stoji. Osoba tada, ukoliko iz bilo kojeg razloga joj ne odgovara odabrani termin, mi možemo bez problema promijeniti termin, bilo satnicu, bilo dan. Uh-huh. Zato imamo dobar dogovor sa radiološkim jedinicama da možemo tako pristupiti. Znači, bez ponovnog slanja papira, i mogu vam reći da je izuzetno dobro raditi na takav način. Uh-huh. I nas kolege s radiologije iz opće bolnice Nove Gradiške i Slavonskog Broda dobro razumiju i podržavaju u tome. Uh-huh. Generalno, osoba koja obavi figurativno danas tu mamografiju, ona od nas dobiva otprilike sljedeći poziv za 2 do 2,5 godine. Uh-huh. Znači, poželjno je mamografiju, ukoliko su normalno sve te mamografije uredne, mamografiju obavljati 1 put u 2 godine. Uh-huh. Koliki je dosadašnji odaziv žena na preventivne preglede u našoj županiji? Pa on se u zadnje vrijeme poboljšao, u zadnjih nekih 1,5 godina, iako i prije je bio dobar, ali može biti bolje. To kad kažem, ne govorim samo za našu županiju, nego govorim i za razinu Republike Hrvatske. Uh-huh. Jer vi da biste smanjili željeni mortalitet, morate imati dobar odaziv. Znači, moramo puno žena doći da nešto otkrijete. Ne možete nešto otkriti ako vam žene ne dolaze zapravo. Uh-huh.
Odaziv na našoj županiji je oko 65%, što je iznad prosjeka Republike Hrvatske u ovom trenutku. Na razini Republike Hrvatske on je oko 60%. Uh-huh. I naša županija se nalazi među 5 županija u Republici Hrvatskoj s najboljim odazivom. Uh-huh. I dalje vidimo nekog prostora za napredak, tako da očekujem da će biti još i bolje. U komparaciji s nekim evropskim prosjecima postoji vjerojatno nacionalni programi u drugim zemljama? Postoji i veći su. Uh-huh. Veći su. Nažalost, i dalje ta svijest nije na razini, ajmo reći, Europske unije. Da, to sam baš ti pitati. Koliko je zapravo u našoj zemlji svijest da se rak može spriječiti ranim otkrivanjem? Imam dojam da se povećava, ali i dalje nije to na razini koju bi mi svi željeli. Uh-huh. Da zapravo, ovaj pregled je zapravo besplatan. Uh-huh. To je stvar dobre volje i vašeg vremena kojeg vi želite zapravo odvojiti za sebe i za vaše zdravlje. Uh-huh. Kažem, ovim mamografijom se može otkriti karcinom. Ne mogu se svi karcinomi otkriti, ali velika većina može. Uh-huh. Da to isto razjasnim. I zapravo ranim pronalaskom tumora velika je šansa i za izlječenjem, a i dugoročnim, znači boljom kvalitetom života. Uh-huh. Jasno. Međutim, neodaziv žena na preglede vjerojatno uvjetuje određeni strah. Zbog čega strah? Čega se žene zapravo boje ili u pitanju zračenje ili nešto drugo? Vjerujem da nema razloga za zabrinutost po tom pitanju. Na razini našeg iskustva, prije svega telefonskih poziva, glavni razlog je zapravo strah od zračenja. Uh-huh. Danas u suvremenu dijagnostiku, baš će sada biti, ajmo reći, puštenu funkciju, koncem ožujka novi mamograf, moderni mamograf u općoj bolnici dr. Josip Benčević, i zapravo sa modernom opremom, nazovimo tako, zapravo omogućava se bolji prikaz same dojke uz što manje zračenje. Uh-huh. Znači, to zračenje se zapravo izražava u određenim jedinicama, sivertima, milisivertima. Uh-huh. Konkretno za mamografiju ono iznosi do 0,4, čak i ispod suvremenom tehnologijom. Primjerice ilustrativno, svi smo mi vani izloženi od zračenjem okoline i kozmičkim zračenjem, znači sunca i okoline. Uh-huh. I postoji čak podatak da prosječni Amerikanac tokom jedne godine unese od 3 do 5 tih milisiverta, dok je recimo na mamografiji ono iznosi 0,4. Što to znači? To znači da zapravo prosječni Amerikanac putem svoje okoline unese 10 puta više zračenja nego što se dobije primjerice, što se, ajmo reći, primi prilikom jedne mamografije. Dobro, Amerika je kudikamo ozračenija, ne u okolini, pa, nego zapravo, Hrvatska. Ta samo zračenje kozmiče zapravo ovisi samo o geografskoj lokaciji. Primjerice, ljudi koji žive na većim nadmorskim visinama ili recimo kojima je posao takav, primjerice piloti, oni su više izloženi. Ali, kažem, i kod nas je slično, recimo, vjerujem da je, nemam podatak, ali vjerujem da je približno te 3 milisiverta. Kažem, mi što boravimo vani ćemo više struko više unijeti nešto će jedna osoba to primiti to zračenje tokom jednog mamografskog pregleda, odnosno snimanja. Primjerice, jedan CT snimanje abdomena zbog bilo koje indikacije, primjerice dijagnostike tumora ili njegove proširenosti, ima veće, kolikamo veće zračenje nego sama mamografija. Normalno, mamografija ima određeno zračenje, ali kažem, zaista minimalno jer posebice to sad izraženo u napretkom tehnologije. I zapravo poanta je da zapravo izrazito je mali rizik da ćete vi samim činom snimanja mamografije razviti karcinom. Nije isključiv, ali je izuzetno malen. I zapravo sama korist mamografije koju možete vi dobiti snimanje zapravo nadmašuje sve potencijalne rizike same nje. Koliko je ovih, evo recimo 13 godina, dobro vjerojatno i manje, možda imate nekakve podatke i za manje, ako ne za cijeli period, nacionalni program doprinio otkrivanju broja karcinoma i koliko ih je otkriveno? Znači, sad je trenutno 6. ciklus. Dobro. Počeo je prije 3 godine, iz čega se, prije 13 godina, iz čega se vidi da svaki ciklus traje oko 2 godine i malo nešto više od toga. I podatke imamo iz prva 3 ciklusa, znači iz prvih nekih 6 do 7 godina rada, znači do neke 2013. godine. Iz toga, znači u samih 6 do 7 godina u Republici Hrvatskoj, samo zahvaljujući ovom programu, otkriveno je 3400 karcinoma. Pa da, to nije mali broj. Nije mali broj, a u našoj županiji je otkriveno 172 karcinoma. Znači, ova 172 karcinoma bi se vjerojatno kad otkrila, ali vjerojatno u podmakloj fazi. I zapravo njima, tim ženama kojima je otkriven taj rak dojke, vjerojatno otkriven u ranijoj fazi.
pa možemo reći da im je spašeni život na neki način. Da, ili barem produžen, da, ili kvaliteta života. Primjerice, kada je počeo ovaj nacionalni program, od svih karcinoma dojke koji su se otkrili, oko 40%, znači 4 od 10 karcinoma se samo otkrilo u lokalnoj fazi, odnosno u ranoj fazi, dok sada je taj postotak se ipak povećao od 60 do 70%. Znači, sada smo na 10 tumora dojke dobili nekih 6 do 7 koji su rano otkriveni. I zapravo smrtnost su smanjili za nekih 15%. Ali kažem da bi se još više odazove i zapravo da se ta svijest probuje, ali ipak se probudila, ipak se vidi. Kako u ovom nacionalnom programu, tako i u nedavnom nacionalnom programu o kojem sam pričao, raku debelog crijeva, ipak se svijest povećava. I želio bi naravno da to bude još i bolje, kažem. Rekli ste da nacionalni program obuhvaća žene u dobi od 50. do 69. Da. godine. Međutim, nema sumnje da rak dojke zahvaća i puno mlađe žene. Mogu li se i one javiti u taj nacionalni program ili oni idu po nekoj drugoj proceduri na mamografiju? Znači, nije slučajno što je izabran ovaj, ajmo reći, dobni razred, dobna skupina od 50. do 69. godina, zato što je zapravo incidencija pojavna. Broj novoboljelih, ajmo reći, naglo raste iznad 50. godine starosti. I zapravo zato je taj program ciljno usmjeren na tu populaciju od 50 do 69 godina. Sve žene koje su mlađe, odnosno starije, i koje nisu uključene u taj program, one mogu obaviti mamografiju, javiti se svom liječniku opće prakse i preko crvene uputnice one mogu odraditi ovaj program. Nažalost, isto je izvidljivo iz naših podataka, rak dojke ne zahvaća normalno samo žene koje su starije od 50 godina, nego već žene u 30. godinama, 40. već imamo kako na našoj županiji, tako i Republici Hrvatskoj. I zapravo svaka promjena koja osoba primijeti na sebi, a to je najčešće bolna dojka, neobičajni iscjedak, najčešće krvavi iscjedak, promjene na samoj bradavici, promjena na samoj koži koja može postati hrapava, famozni taj čvorić. Znači, bilo kakav takav sličan simptom ili ako se primijeti da uz ove udružene znakove postoji simptomi recimo mršavljenja, gubitka teka, fizičkog propadanja, treba se odmah javiti svom liječniku, bez obzira na godine. Spomenuli ste da od raka dojke mogu oboliti muškarci u znatno manjem broju, naravno, nego žene. Baš sam nedavno čuo za jedan slučaj jednog muškarca koji je se izliječio od raka dojke, odnosno operiran je ili bilo centrirano. Da. Međutim, nedugo potom dobio metastazu na drugom organu i nažalost preminuo. Je li to uzročno-posljedično vezano? Može li zapravo rak dojke biti okidač za neke druge zločine bolesti? Rak dojke, kao što sam rekao, znači ako gledamo neke svjetske podatke, i ako gledam neku veću populaciju, na 100 utvrđenih karcinoma, neki 99 do 98 utvrđenih karcinoma pripada ženskom spolu. Ona 1 do 2 generalno pripada muškom spolu. Sama dojka zapravo je žlijezda koja ima sadrži žlijezdano tkivo i određenu količinu, znači udio masti vezinog tkiva koji je u promjenjivom omjeru, koji se zapravo mijenja tokom godina. Tako da što žene više stare, zapravo masno tkivo nadomješta, odnosno istiskuje žlijezdano tkivo. Kod muškaraca zapravo se isto može javiti karcinom dojke, kao što ste i rekli. Međutim, zbog same anatomije, on zna biti često agresivniji. Sama dojka zapravo je dosta isprepletena limfom, tako da zapravo rak dojke vrlo lako prvenstveno limfogeno metastazira, ali može i hematogeno prvenstveno u pazusi, znači da, i u organe vitalne, bilo mozak, jetru pluća, čak i u kostima isto. Zapravo, što se tiče ovog slučaja, vrlo vjerojatno mogao se raditi, ne bih rekao okidalj za druge tumore, ali vrlo vjerojatno može biti da je već uznapredova u određenoj fazi, ako se je lokalno riješio, ali vjerojatno posljedica metastazala, nemoguće je točno utvrditi, ali recimo to mi prvo što mi pada na pamet. Jasno. Postoje li određene metode ranog otkrivanja raka, ne samo dojke, nego općenito svih vrsta, i koje su? Pa što se tiče ovog nacionalnog programa, ono je usmjereno na radiološku snimku dojke i često nas žene zovu, pitaju za ultrazvuk. Znači ovim nacionalnim programom ultrazvuk nije uključen u ovaj nacionalni program. Ultrazvuk je zapravo isto korisna metoda u dijagnostici raka dojke uz mamografiju i često je dopunska metoda. Primjerice, ako se na mamografiji kao radiološka snimka nešto utvrdiš sumnjivo ili da se vidi odmah da se posumnje na tumor dojke, vjerojatno će se odmah provjeriti i ultrazvučno i obrnuto. Ono što se utvrdilo u ultrazvuku, vjerojatno će se i na mamografiju. Zapravo, rutinski ovaj nacionalni program se provodi kroz mamografiju. Dopunska metoda je ultrazvuk, dok primjerice ako se utvrdi bolest, nerijetko se znači koristi i CT i magnet, znači magnetska rezonanca, da se vidi lokalizacija eventualno proširena same bolesti i uz biopsiju da se vidi utvrdi koji je po tip tumora. To je zapravo osnova dijagnostike tumora dojke, najjednostavnije rečeno. Kako kod nas, tako i u svijetu.
Postoje određene finese, ali više manje to su te metode. Kad govorimo o pregledima bilo kojih vrsta, obično ljudi najviše zanima a koliko se dugo čeka na taj pregled. Postoje li lista čekanja za mamografiju i ako postoji, koliko se dugo čeka? Evo, konkretno, primjerice za travanj ćemo reći. Znači, mi smo formirali u programu aplikaciju, pozvali smo žene koje su trenutno u aplikaciji, određeno godište. Ti pozivi se ukovertiraju i ti pa najčešće se šalju 10 do 15 dana prije samog termina. Primjerice, osobe koje imaju sada zakazan termin u prvoj polovici travnja, mi šaljemo tipa oko 20. ožujka će te osobe dobiti sami termin. Znači, mi šaljemo za mjesec unaprijed i zapravo nema te famozne liste čekanja. Primjerice, vi imate listu na dnevnoj bazi, konkretno za Slavonski Brod ona iznosi od 35 žena. I mamografija u Slavonskom Brodu se obavlja putem ovog programa u radni dan, u radno vrijeme od cirka od podneva do pola četiri, do 15.30, dok je u Novoj Gradišci su rezervirani 18 termina na dnevnoj bazi, nekoliko termina u jutarnjoj, termina od 7 do pola 8 ujutro i te od 1 do pola 3, znači 15 termina. I kad se formira lista, primjerice, osoba koja je sad dobila za početak travnja, njoj ne odgovara, zapravo mi možemo dogovoriti praktično isti tjedan da osoba se može javiti. Bilo da, da je ne odgovara satnica ili sami taj dan, a odgovara je satnica. Zapravo, liste čekanja nema, ona u suštini iznosi eventualno par dana, ali kažem za one osobe kojima potencijalno iz bilo kojeg razloga ne odgovara. Isto tako, kad budemo radili za svibanj, koncem travnja će osobe dobiti za prvu polovicu svibnja, dok za drugu polovicu svibnja će već dobiti u prvoj polovici svibnja, zapravo desetak dana prije samog termina. Zapravo ide vrlo jednostavno i dosta brzo i nema čekanja. Znači, manje od mjesec dana zapravo. Tako sve. Je, tako. Da, sve se odre. Znači, mjesec, dobro, na mjesec to je što se tiče kroz nacionalni program. A žene koje samostalno dođu na mamografiju, ali čekaju... Prema podacima, recimo, telefonski putem do kojih sam slučajno zapravo došao, nisam ciljano. Iz povrata informacije od strane primarne zdravstvene zaštite, odnosno liječnik opće prakse, na osnovi crvene uputnice čeka se radiološka, znači snimka dojke mamografija, svega par dana. Razmjerno brzo, nema čekanja. Pretpostavljam da je i tu uključen multidisciplinarni tim. Ima li dovoljno stručnjaka za sve? Za sada, vidjet ćemo sad dalje, da. To posljedno su to, znači, i radiolozi, i onkolozi, i citolozi, svi koji... Tako je, zapravo od nas počinje, kojima šaljamo poziv, evidentiramo sve, zapravo, tko je obavio, tko nije, mijenjamo termine, dogovaramo termine, bilježimo svu statistiku. Osoba koja dolazi, ženska osoba koja dolazi na mamografiju, ukoliko je sve u redu, ona dobiva kroz kratak period povratni nalaz na kućnu adresu. I u slučaju da normalno nešto nije u redu, tada preulaze, znači, i radiologija, i onkologija, eventualno kirurgija, ovisi zapravo u kojoj fazi i sve. To je zapravo onda multidisciplinarni tim koji zapravo uključuje najčešće liječenje i daljnju dijagnostiku. Da, baš smo nedavno imali u gostima u našoj emisiji jednu doktoricu onkologa, kojih je usput rečeno dosta, malo ih je na našem području, ali evo, rekla je kako zapravo onaj trenutak ključan kad se zapravo pacijentu prilikom pregleda utvrdi da ima tumor. Dakle, rak dojke je jedan od najtežih u tom smislu. Liječnici moraju priopćiti tu vijest. Pa naravno, liječnici su sad, da ne bih me krivo, druga jedna možda profesija krivo shvatila, zapravo liječnici su tada možda i psiholozi ujedno. Da. Zapravo, osoba koja je do tog pregleda, današnjeg dana, bila zdrava, po primitku nalaza ona više nije. Taj klik koji se zapravo dolazi u samoj psihologiji osobe, to faza prihvaćanja, zapravo reakcije najčešće normalno nije dobra. Mislim, sa svime se susrećemo, tak da evo, nije lako reći, normalno svako se boji tada za svoj život i za dalju budućnost, kako i što. Spomenuli ste da ćete uskoro dobiti u bolnici novi mamograf. Kako općenito stojimo sa dijagnostičkom aparaturom u bolnicama i u Brodu i u Novoj Gradišci? U bolnici Novoj Gradišci, što se tiče aparature i osoblja, za sada... Što se tiče provedbe ovog ciklusa, možemo sve stići i pokriti. Za razliku od nekih županija gdje recimo da li i fali i kadar, nedostaje i kadar, ali i oprema, ili jedno ili drugo. Za sada što ja mogu reći sa svoje pozicije, ja nemam problema u radu, bilo zbog radiologije u Slavonskom Brodu, bilo zbog radiološke jedinice u Novoj Gradišci. Normalno, pretpostavljam da bi
same radiološke te jedinice htjele bolju i suvremeniju opremu koja bi njima zapravo olakšala i ubrzala sami rad, a isto kako i za njihov rad, tako i za same korisnice, odnosno žene, kojima zapravo se, opet nadovezujem, uz manju količinu zračenja dobiva preciznije snimanje i kvalitetnije sama slika. Tako sam evo dobio informaciju da evo bi trebao pušten u pogon biti moderni novi mamograf koji je zapravo ono zaista može i dva koraka ispred postojećega. Tako da, evo. To je ekskluzivna vijest, evo. Da, možemo evo, da, reći, da, da, da. Dobro. Da. Pa evo i za kraj možemo, još sam vas htio samo pitati, osim ovog nacionalnog programa prevencije raka dojke i nacionalnog programa prevencije raka debelog crijeva, postoji li u Hrvatskoj još kakav nacionalni program prevencije? Što se tiče tim za javno zdravstvo, fokusiran trenutno na ova dva programa, za debelo crijevo i dojku. Trenutno je bio je u određenoj fazi, ali je ugašen prije 3 godine, 2016. bio je privremeno obustavljen zapravo. Nacionalni program ranog otkrivanja raka vrata maternice, koje su bile pozivane sve žene od 25 do 64 godine. On će biti u bliskoj budućnosti ponovno izmijenjen, zapravo bit će puno bolje, ajmo reći, možda i organiziran, jer bi zapravo se ženama omogućilo zapravo pravovremeni ginekološki pregled i testiranje, gdje se zapravo sve, ajmo reći, potencijalno maligne i premaligne promjene raka vrata maternice otkriju što ranjoj fazi. Znači, tim javno zdravstvo mahom pokriva ova 3 nacionalna programa, u ovom slučaju 2, ali će ponovo biti ta 3. Što se tiče, nevezano direktno za nas, također postoji za djecu nacionalni program ranog otkrivanja slabovidnosti, koji je namijenjen svim 4-godišnjacima i 4-godišnjakinjama, kojima se zapravo na kućnu adresu dobivaju pozivi na besplatne oftalmološke preglede, da se zapravo otkrije ovo. Zapravo u ranom otkrivanju slabovidnosti može se čak do 80-90% zapravo izliječiti te populacije. Znači, prvenstveno čak postoje zapravo i programi za dijabetičare, zapravo, zapravo više za suport njima i za informaciju šilje populacije, jer zapravo od posljedice dijabetesa zapravo puno ljudi u Republici Hrvatskoj umire. Zapravo, ako mi možemo, evo još jedan podatak, u našoj županiji, generalno, ugrubo, umire na razini godine oko 2000 osoba, bilo muški, bilo ženske. Znači, 2000 osoba otprilike umire u našoj županiji svake godine. Toga svaka 4. osoba zapravo umire od karcinoma. Znači, to je u prosjeku i nekom nacionalnom prosjeku. Znači, od 2000 umrlih osoba, 500 umire od karcinoma. Da. I zapravo maligno oboljenje, pa tako i rak dojke, zapravo maligno oboljenje u Republici Hrvatskoj su na drugom mjestu. Na prvom mjestu su cirkulacijske bolesti. Zapravo. Srčane bolesti, tako je kardiovaskularne. Kardiovaskularne, moždani udar, srčani udar i sve posljedice toga. Tumori tamo na drugom mjestu, da. I evo za kraj još jednom pozovimo sve, odnosno ajmo ih reći, pripremimo ih sve za pozive koje će dobiti sve žene, sve naše gledateljice u narednom periodu. Tako, evo, pozivam da se što većemo da zovu. Broju da se odazovu. Za sve dodatne informacije nas uvijek mogu kontaktirati. Na telefona 0800 200 164. Tako je. I sve žene mimo poziva nas mogu isto također kontaktirati, ali i kad dobiju poziv mi imamo, kažem, informativni letak gdje je navedeno naše radno vrijeme. Naše radno vrijeme tima za javnog zdravstva je ponedjeljkom, srijedom i petkom od 7 do 15 sati, a utorkom i četvrtkom od 11 do 19 sati. Druga smjena, znači. I pozivam da se u što većem broju odazovu i da, kažem, da misle na svoje zdravlje. Kažem, određenih pomaka ima i to se vidi. Ipak se vidi da se svijest pomalo budi. Evo. Hvala lijepa na tome. Hvala vama. Poštovani gledatelji, dr. Ivan Štivić, specijalista epidemiolog iz Zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije i voditelj preventivnog programa ranog otkrivanja raka dojke u našoj županiji, bio nam je gost u večerašnjoj emisiji. Hvala vam što ste nas gledali i budite s nama svakako i sljedeće srijede u istom terminu. Do tada, doviđenja.